Proslava svječnice, dana osoba Bogu posvećenog života, u Riječkoj nadbiskupiji započela je svečanom večernjom u Dominikanskoj crkvi Svetog Jeronima i blagoslovom svijeća, nakon čega se procesija uputila u katedralu Svetoga Vida, u kojoj misu predvodio riječki nadbiskup Mate Uzenić u zajedništvu s generalnim vikarom Riječke nadbiskupije Marijom Tomljanovićem, povjerenikom za redovnice Riječke nadbiskupije Nikolom Uravićem i drugim svećenicima, a na kojoj su sudjelovali i članovi redovničkih zajednica koje djeluju na području Riječke nadbiskupije. Čestitujući okupljenima dan osoba Bogu posvećenog života, izrazio je radost što to prvi puta čini u Riječkoj prvostolnici kao nadbiskup, te zahvalio posvećenim osobama na svemu što čine za Riječku crkvu. U propovjedi je aktualizirao evanđelski ulomak, osobito istaknuši gestu koju je Šimon učinio u trenutku u kojemu je izvršio svoje poslanje i prepoznao Isusa. On širi svoje ruke i u njih prima Isusa. Važno je da otkrijemo, i ja mislim da crkvi vi u tome pomažete, osobito vi koji ste svoj poziv pretvorili u vršenje one dimenzije naše biti crkva, koja je jako važna, koja je često možda stavljena sa strane, a to je briga za one među nama koji su slabi, siromašni, nemoćni. Većina vaših redova je zapravo nastala iz te želje da se posluži Krista u braći i sestrama pokraj nas koji su potrebni, i većina od vas nastavlja to djelovanje ovdje u ovoj našoj Riječkoj crkvi. Ja vam evo još jednom na tome zahvaljujem, ali ono što je važno zapravo pri tom jest da on, Šimun, pokazuje da nije dovoljno o Isusu samo govoriti, da ga nije dovoljno samo pokazati, nego da ga je važno zagrliti, da ga je važno uzeti u ruke, da je važno u svom životu stvoriti prostor za njega. Duh Sveti je pravi protagonist našeg poslanja i istodobno onaj koji odražava svježinu naše vjere kako ne bi uvenula, istaknuo je nadbiskup u nastavku. Bez Duha Svetoga Šimun ne bi bio ono što je trebao biti. Bez njega vaši utemeljitelji ne bi bili ono što su bili. Bez Duha Svetoga vi ne možete nastaviti svoje poslanje posvećenih osoba u crkvi, kao što bi crkva koja je rođena u Duhu Svetome bez njega bila obična institucija koja bi životarila, ali ne bi vršila ono poslanje koje je Krist dao. Rekao je nadbiskup i zaključujući pročitao neka pitanja iz pisma prefekta dikasterija za ustanove posvećenog života i družbe apostolskog života, upućene prije svega posvećenim osobama, a koje mogu poslužiti kao svojevrsni ispit savjesti. Zazivamo li snažno i često Duha? Molimo li da ponovno zapali u našim srcima misijski plamen, apostolski žar, veliku ljubav prema Kristu i čovjeku? Osjećamo li se ponukanima navješćivati što smo čuli i vidjeli? Osjećamo li čežnju za Kristom? Trpimo li i riskiramo u skladu s njegovim pastirskim srcem? Jesmo li spremni raširiti naš šator, kročiti zajedno, dodajem, kao braća i sestre? I nadasve se zapitajmo, jesu li Isusova osoba, njegovi osjećaji, njegovo suosjećanje ono što pobuđuje i dalje zanos u našim srcima? Redovnice i redovnici su na svetoj misiji obnovili svoja redovnička obećanja koja su položili pred Gospodinom i u kojima su svoje živote u potpunosti posvetili Bogu. A time su se prisjetili i proteklog vremena služenja Bogu i ljudima i svemu što im je život s Gospodinom donio, te posvjedočili da doista čovjek snuje, a Bog određuje. Kad sam bila djevojka, naravno kao svaka djevojka, sanjala sam o sreći, o mužu, o djeci, o krasnoj obitelji, ne? I borila sam se sa sve četiri da ne bi slučajno bilo ovo što je sad. Međutim, u jednom trenutku je, kad su došle krize i kad sam shvatila da me Bog želi ovdje, naravno odgovorila sam, i što sam starija, vjerujte mi, sve više otkrivam kako mi Bog ispunja svaku poru mog života. Ispunio me, odgovorio mi zapravo na sve moje potrebe. Tako da sam našla sreću, upotpunjenje, živim svoj život u punini i mogu reći, odnosno kažem i mladima, najsretniji si tamo gdje te Bog želi. Mi često mislimo da je sreća tamo gdje si ja to zamišljam.
Ali kad čovjek odgovori Bogu, u punini mu odgovori, onda Bog ispuni zapravo njegova očekivanja, ispuni njegov život i ti vidiš da se zapravo sve pomalo slaže. Predvorništvo mi je donijelo u svakom slučaju ostvarenje smisla, ostvarenje onoga zašto sam ja pozvana. Zato što je Bog na početku moga stvaranja usadio tu klicu moga zvanja i kad sam je ostvarila, ostvarila sam puninu smisla svoga života. To znači da je cijela moja egzistencija, svaki onaj trenutak moga života, sve što radim, sve što jesam, usmjereno prema Kristu, od Krista za čovjeka. Dakle, to je jedan život iz ljubavi za ljubav. Za mene to ne može biti smislenije, tako da ja sam u biti tu pronašla ono za čime moja duša tragala. Na blagdan svječnice kršćani se spominju Isusovo prikazanje u hramu te slave, čistoću, susret, prikazanje Bogu i svjetlost Kristovu. Sveti papa Ivan Pavao II. 1997. godine ustanovio ga je i kao dan osoba Bogu posvećenog života.